Jeste li znali da možete napraviti preukusan, zdrav i toliko osvježavajući čaj da ga nećete moći prestati piti od cvjetova bosiljka? Moj bosiljak je procvjetao i nisam znala kako iskoristiti cvjetove, međutim vidjela sam jedan video da se može napraviti čaj pa sam odlučila probati. Ja sam ubrala cvjetove limunskog bosiljka koji je dosta aromatičniji od običnog, ali može se koristiti i obični bosiljak. Ubrala sam dosta cvjetova jer ih stvarno dosta ima, međutim ostavila sam nešto i za pčele koje obožavaju cvjetove bosiljka. Limunski bosiljak ima toliko dobar miris. Mene podsjeća na matičnjak. Priprema čaja je jednostavna. Šaku svježih cvjetova bosiljka preliti sa 1 litrom vruće vode, voda ne smije biti kipuća, poklopiti i ostaviti 10 minuta. Kao što vidite, ja sam dodala domaći med, međutim ako ne volite ne morate. Zašto je dobar čaj od cvjetova bosiljka? Dobar je jer smiruje probavu, djeluje umirujuće, protuupalno, podrška je dišnom sustavu i potiče cirkulaciju. Još kad ga ohladite, bude toliko osvježavajuć da ćete stvarno uživati. Pišite u komentare jeste probali čaj od bosiljka i zapratite moj profil za još ovakvog sadržaja. Bye!